Buda sam napravio uvod onome što ću danas govoriti, ali nije bilo vremena da protumačim onaj dio koji sam započeo, pa ćemo nastaviti. Dakle, došli smo do 11. poglavlja Marko Evanđelje i nadam se da ću danas, ne nadam se, nego moram danas, moramo zajedno doći do 16. poglavlje. Dakle, Prošli put treći dio zaključio sam sa onim uvodom u ona četiri pitanja koje Um, imamo upereni prema Isusu. Dakle, još od početka sam govorio kako Marko ima svoj neki poseban književni stil gdje on voli predstavljati stvari u skupinama od četiri. Dakle, nema neke dublje značenje toga. Marko koji piše Rimljanima je htio predstaviti ovo dijelo o Isusu Kristu sa, jednim, sa jednom metodologijom, sa jednom strukturom, a Marko je znao pišući tim urbanim građanima Rima da oni su ljudi reda i ljudi posebnog stila. Pa Marko sve predstavlja u, čet, u grupe od četiri. Um, dakle, imamo kroz 11 i 12. poglavlje četiri pitanja koje Isusovi, uh, Isusovi neprijatelji postavljaju Isusu pitanje da bi ga uhvatili neku zamku. Isus iskorištava ova pitanje da otkrije nešto o svom identitetu, ali također da otkrije nešto o, o ovima koji njemu nešto pita. Dakle, prvo pitanje imamo u Marko 11.30 gdje, gdje njega pitaju odakle Isusu vlast. Dakle, čitamo kojom vlašću to činiš ili tko ti dade tu vlast da to činiš um, Dakle, Isus se njima suprostavili, radi se o jednom autoritetu, pa uvjetuje on, uvjetuje svoj odgovor. I on prvo njih pita um, o Ivanovu kršenju, on kaže: "Krstio objaše li od neba ili od ljudi?" I on traži od njih odgovor. Dakle, ovi njemu postavljaju pitanje, Isus ne daje odgovor, nego nego zapravo postavlja drugo pitanje. Um, mi kad često čitamo ove dijelove, Isus se čini malo, malo bahat. Malo bahat. Dakle, čovjek bi pomislio kad već nešto pitao Isusa da on lijepo odgovori, ali Isus u stvari njima govori, ja ću vama odgovoriti kad vi meni odgovorite. Ali zašto? Šta Isus želi s ovim odgovorom, protupitanjem želi reći? On, on želi zapravo uspostaviti svoj autoritet na njih. Dakle, on, Isus uopće se ne želi uspustiti na njihovu razinu dvoličnosti i zloće. Ali, ali Isus koristi ovo njihovo pitanje da zapravo otkrije njihovu zloču putem jedne prispodobe. I zato ovo pitanje koje imamo u 11. poglavlju je uvod u jednu prispodobu. Evo, čitamo iz Marko 12. do 9 I uze im zborit u prispodobama. Čovjek vinograd posadi, ogradom ogradi, iskopa tjesak i kulu podiže, pa ga iznajmi vinogradarima i otputovao. I u svoje vrijeme posla vinogradarima slugu da od njih uzme dio urada vinogradarstoga. A oni ga pograbiše i stukoše i otposlaše praznik ruku. I opet posla k drugog slugu. I njemu razbiše glavu i izručiše ga trećega također posla njega ubiše. Tako i mnoge druge, jedne istukoše, druge pobiše. Još jednoga imaše sina ljubljenoga, njega na posljedku posla k njiman misleći, poštovat će sina moga. Ali ti vinogradari među sobom rekoše, ovo je baštinik, hajde da ga ubijemo i baština će biti naša. I pograbe ga, ubiju i izbace iz vinograda. Što li će učiniti gospodar vinograda? Doći će i pobiti te vinogradare i dati vinograd drugima. Dakle to je Marko 12:1 do 9, prispodoba nakon što je Isus sukobio sa vlastima i nakon što su njega pitali otkud tebi vlast. Šta Isus želi reći ovdje? Isus vrlo jasno daje jednu sliku, dakle tenzije su vrlo visoke između Isusa i njegovih ovi neprijatelji koji ga napadaju. Šidovi su dobro znali ovu simboliku, samo da napomenem, vinograd je uvijek bio simbol Izraela koji se nalazi u naziđanom gradu Jeruzalemu. Dakle, to čitamo kod Jeremije 2.21, Kula, kula predstavlja hram. To vidimo kod Izaje 5.1 do 2 i na više mjestima. Vinogradari, to su izraelske vođe. Sluge su starozavjetni proroci koje je Bog stalno slao svom narodu i svi znamo kako su proroci završavali. I naravno, taj ljubljeni sin, baštenik je Isus tamo gdje piše da su ga izbacili iz vinograda, Isus zapravo predviđa svoje raspeće izvan gradskih zidina Jeruzalema. I onda čitamo, doći će i pobiti te vinogradare i dati vinograd drugima. Isus na vrlo jasan način predviđa uništenje Jeruzalem koje će se u stvari dogoditi 70. godine. Dakle, kad bi, kad bi ovo stavili jednu aplikaciju u svakodnevnom životu. Ovo nije, Isus nije samo ovo govorio onim židovima u ono vrijeme. Ovo je živa riječ Božja. I uvijek se moramo pitati kako ova prispodoba, što ova prispodoba znači za mene zapravo. I, i to, je, to je ta ljepota Bože riječi. Isus je to konkretno govorio o konkretnoj situaciji, konkretnim ljudima u ono vrijeme, ali ovo je živa riječ Božja koja je danas vrijedi. Pa možemo nekako razmišljajući nad ovim riječima, možemo vidjeti da, da, je vinograd može biti svaki kršćan koji mora pod navodnike obraditi svoj život da donosi plod. I naravno moramo prihvatiti proroke, nauk crkve, riječ Božju, liturgiju, pa ja bih rekao i dokumente crkve i ono što Bog šalje po svojoj crkvi. Dakle, ova prispodoba je i kako aktualna. Nadalje imamo drugo pitanje koje koji Isusovi neprijatelji postavljaju, to imamo u Marko 12.13. Moram priznati, ovo je jedan od meni najdražih um, susreta Isusa s njegovim neprijateljima. Evo, slušajmo. I pošalju k njemu neki od farizeja i herodovaca da ga uhvate u riječ. Oni dođu i kažu mu, učitelju, znamo da si istinit i ne, maraš, ne mariš tko je tko, jer nisi pristran, nego po istini učiš putu Božjemu. Je li dopušteno dati porez caru ili nije? da damo ili da ne damo. A On im reče, prozirajući njihovo licemjerje, što me iskušavate, donesite mi denar da vidim. Oni donješe i reče im, čija je ovo slika i natpis? A oni će mu carev A Isus im reče, caru podajte carovu, a Bogu Božje i divli mu se. E, ovdje, ova zamka je, je vrlo, vrlo dobra zapravo. E, napomenem, da već evo, od 11. poglavlja Isus, Isus, e, Isusove odnose sa, sa, njegovim neprijateljima, Saduceji, Farizeji, Herodovci, je jako napeto. Oni ne mogu više izdržati njegovo provociranje, njegovo izazivanje, kako oni to gledaju, i oni po svakoj cijeni želi njega uhvatiti. Ova zamka je jedna od najbolja. Prvo, dakle, vidimo jednu koaliciju. Dakle, ja, ja uvijek reći da je ovo prva politička koalicija. Um, dakle, ova koalicija između Herodovaca i Farizeja je zapravo dvolična, jer, su, jer oni, su se međusob, oni su neprijatelji, i, ali ono što ih veže je mržnja prema Isusu. Um, znate, ono neprijatelj mog neprijatelj je moj prijatelj. Jel? Um, za židove rimski novac je zapravo bio znak idolatrije, zato što je na kovanici stajao lik cara, koji se nazivao Bogom, gospo, gospodinom eh, eh, Kirios. I za židove taj novac je bio prljav. Um, ova, ova, zgoda možda nama puno ne znači. Mi se mislim, pa šta, nek plati porez, nije to ništa posebno. Ali moramo ući u taj mentalni sklop tog židova. Oni su zaista misli s tim novcem te čini prljavim, nečastim, nedostojnim za hramsku službu, za uču sinagogu. Zato što e, taj car je zaista sebe nazivao Bogom. I i on bi, on bi napravio svoj novac, svoje kovanice, kad bi preuzeo carstvo. I to je bilo znak da je on vladar, da je on bog. Židovi su to znali. Rukovac tim novcem je znalo izravno klanjaci, klanjace caru. To je bilo nedopušteno za židove. Um, I ovo pitanje je vrlo dobro. Da je Isus rekao, da, plaćajte porez caru, dopušteno, e, farizeji bi huškali među ljude i rekli, pogledajte, on vas poziva na, na idolatriju i najvratnije oni, oni bi izvršili linč nad Isusom. Da je Isus rekao, ne, nemojte platiti porez caru. Herodovci koji su bili neki marioneti, izdajice svog naroda, oni bi išli e, prokuratoru i rekli, ho, ovaj lažni prorok, po, poziva na pobunu protiv cara Jer poziva naroda ne plaća porezi Najvjerojatnije rimski legionari bi došli I ubili bi Isusa Dakle, zaista jedna dobra zamka Kako god Isus odgovori da ne On, on je u problemu um, Dakle isus onda daje ovaj poznati poznati odgovor zapravo koji i danas naši novinari i naši političari stalno citiraju dakle ovo je jedan od onih citata koji svi znaju napamet dakle bogu Božije, caru carovo i nažalost svi misle da isus je ovdje dijelio crkvu od politike jedna čista podjela i nema miješanje ali vidjet ćete da zapravo Isus ne radi neku podjelu, umjetnu podjelu, nego je, radi se o jednom prožimanju, jedno suprotno što današnji ljudi misle. Kad god se naša crkva javi, recimo nadbisku Bozanić ili HBK, ili, i kad govore od hrvatskih voda do hrvatskog gospodarstva, evo sad je aktualno umjetna oplodnja, kad crkva daje izjavu za izbore, neki, neki se novinar uvijek nađe šta ima crkva se miješati. Vi, ostanite vi u svoju crkvu i, i sa Kristiju, bavite se svojim poslom, država neće se u vaša posla, nemojte se vi miješati u Ili Je li to Isus zaista traži od nas? Da mi se pod svakom... Da se ne miješamo? Ja mislim da nije. Šta se krije ovdje u ovom prijevodu? Naime... Um, kad je Isus od njih tražio da vidi denar. Prvo on otkriva u dvoličnost. Dakle, pogledajte vi, ni oni traže Isusu savjet ili dopušteno dati uh, porez caru, a oni, ga, oni imaju taj denar u džepu. Dakle, oni, oni, oni su krivi za ono za, za, za što bi optužili Isusa. Dakle, oni drže taj denar u džepu, njima to uopće nije problem, niman uopće nije stalo do pravovjernost nego da uhvate Isusa. I Isus to vidi, on njih pitao što me uskušav, iskušavate. Uh, i onda oni on on pita čija je ova slika i natpis dakle svi su znali čija je ova slika i natpis svi su znali da je to od cara čini mi se da je u to vrijeme ne znam cez, koji je car možda tiberije ne znam ne znam to nisam provjerio nije sad bitno uglavnom svi su znali da je to bio carev lik Am, ali ovdje je ključ e, ovdje u riječima slika i natpis to je svaki židov kad bi čuo taj izraz, slika i napis, podsjeća ga na nešto drugo iz Biblije, a to je knjigu Postanka, gdje piše da je Bog stvorio čovjeka na svoju sliku i priliku. I zapravo, ovdje u ovom pitanju se krije zapravo dva pitanja. Nešto se gubi u prijevodu. Grčka riječ za slika je eikon, um, vrlo jedna bogata riječ. Um, u stvari Isus njih pita čija je ova slika i natpis. Dakle, on misli i na onog denara, i ali na to kožer, na, na, na njih, na njihovu dušu. I on pita, čija je ova slika? Ako je carev lik uklesan na ovaj denar, ma dajte mu ga, nije to uopće problem. Ali, ako je Božja slika utkana, odnosno isklesana na vašu dušu, onda dajte Bogu Božje, a caru carovo. A šta to pripada Bogu? Apsolutno sve. Dakle, a šta pripada caru? Taj denar, ma dajte mu ga. Ali, ako je Božja slika Utkano u tvoju dušu, onda ti daj Bogu sve, sve tvoje riječi, nek budu na vrću Božu slavu, sve svoje misli, sve svoja dijela i također kad ideš na radno mjesto, kad ideš, ako radiš u saboru kao političar, ako radiš u tvornicu, ako radiš u školi, ako radiš neki državni posao, ti nosiš Božju sliku i daj Bogu Božije. Heo. dakle ne radi se o jednoj podjeli ne može se dogoditi da katolik kad prijeđe preko prag svoje kuće svako jutro ide na posao da on sad ostavlja svoju vjeru doma ne apsolutno suprotno nego zapravo upravo nosiš, nosiš svoju božju sliku i priliku natpis na radno mjesto u obitelji u društvu Jel? ne radi se o jednoj podjeli mislim da je veliku nesreću um, učinio uh, predsjednik uh, John F Kennedy tamo negdje 59. 60. kad je se kandidirao za uh, kandidata domeni, uh, ove demokratske stranke i kad je morao on zapravo smiriti tenzije među evangelicima jer oni nisu mogli shvatiti kako katolik može biti predsjednik SAD-a i na poznatom u poznatom govoru čini mi se u u, u dolje u Teksasu on je okupio sve te pastore i on je rekao ja kao katolik kad odem na posao ostavljam svoju vjeru i crkvu doma ja iskreno bi se uplašio takvog čovjeka ja bi ja ja očekujem da, da netko kad ide na posao ili recimo na ratištu brani svoju domovinu ili, ili u tvornicu ili u bolnici ili da on nosi svoje kršćanske vrednote pa isus krist je mene nas otkupio ne da, ne da ga ostavljamo doma dakle nemojmo past na te neke fore misleći e, da, da, vjera je samo privatna stvar. Ne, mi moramo prožimat kršćanske vrednote i kreposti u svaku drevnom životu. Zaista moramo znati čitati sveto to pismo. No, idemo dalje, idemo dalje do ovog trećeg pitanja koje imamo u Marko 12.18-27. Evo, čitamo taj, evo, poslušamo taj odlumak. Dođu k njemu saduceji koji vele da nema uskrsnuć i upitaju ga. Učitelju, Mojsije nam napisa, umre li čiji brat i ostavi ženu, a ne ostavi djeteta, neka njegov brat uzme tu ženu te podigne porod bratu svomu. Sedmoro braće bijaše, prvi uze ženu i umrije, te ostaviši poroda. Ne ostaviši poroda. I drugi je uze, te umrije, ne ostaviši poroda. I treći jednako tako, i se odmorica ne ostaviše poroda. Najposlje i žena umrije. Komu će biti žena u uskrsnuće kad uskrsnu? Jer Morica su je imali za ženu, reče im Isus, niste li u zbog toga što ne razumijete pisama ni sile Božje? Tak kad od mrtvih ustaju, niti se žene ni tu davaju, nego su kao anđeli na nebesima. A što se tiče mrtvih? Da ustaju, nis, niste li čitili u knizu Mojsijevoj, ono o grmu, kako Mojsije reče Bogu, ja sam Bog Abrahamov i Bog Izakov i Bog Jakovljev. Nije on Bog mrtvi, nego živih. U velike se varate. Dakle, Evo još jedan napad. Saduceji su htjeli Isusa dobiti na jedno teološko pitanje. Saduceji su htjeli Isusa diskreditirati pred ljudima na jednoj teološkoj razini da pokažu narodu da Isus nema pojma o čemu priča. Naime, Saduceji nisu vjerovali u uskrsnuću, dakle život poslje smrti. I E, oni zapravo pokušavaju ismijavati isusa s ovim pitanjem e, žena se udaje sedam muževa svi su umrli, čija će to žena biti e, um, oni još jedna stvar oni su bi, sad oce su zapravo bili svećenici koji su upravljali u hramu e, um, dakle oni su i odbijali postojanje anđela duhovni svijet uskrsnuće i oni su od svetog pisma odbijali sve osim petoknjiži. Dakle, oni nisu prihvaćali ni, ni, proroke, ni mudrosne ove, ovaj, literature i tako dalje. Šta se ovdje događa još? U, ovom, u svom primjeru, zašto su, saduceji, zašto su saduceji zapravo spomenuli sedam žena? Zašto, zašto nisu spomenuli dvije ili tri muževa? Zašto baš sedam muževa? Dakle, e, on misli, oni su mislili na Tobiju koji je imao sedam, na Saru koja je imala sedam muža, a Tobija koji je bio sedmi muž. Dakle, saduceji nisu prihvaćali Tobiju, pa su mislili da će Isusa navući na ovu knjigu. A Isus onda citara, citira zapravo njihove knjige. I ovo je mudrost u Isusovom odgovoru. I, i Isus zapravo citira knjižje, onaj slučaj Goruće Grma, gdje zapravo bog odnosno mojsije razgovara sa Jahvom i bog se objavljuje kao bog živi da je on bog abraham bog izakov dakle, dakle nije bog bog mrtvi abraham izak jakov žive u bogu i na taj način na mudar način isus citira pismo njihovo pismo koje su oni prihvaćali ne to ne ide na tobiju koji oni nisu prihvaćali nego on njih uh, stav on njih pobjeđuje upravo sa njihovim pismom um, Također, evo samo jedan detalj ovdje u Marko 12.25 Isus spominje nešto kao anđeli. Dakle, u uskrsnuću neće biti anđeli, nego mi ćemo biti kao anđeli dakle puno puta kad čitamo osmrtnice posebno kad djeca umre mi kažemo ovo naš anđel u nebo dakle mi nismo anđeli niti ćemo ikad postati anđeli mi, um, mi kad uskrstemo mi ćemo imati tijelo to je jako važno dakle anđeli nemaju tijelo anđeli su uh, anđeli su duhovna bića dakle ovdje je jako važno Isus ukazuje uh, da oni ne poznaju pismo a to samo nama znak da mi moramo upoznavat pismo um, Evo, pređemo na ovo četvrto pitanje. Dakle, najveća zapovjed. Čitamo Marko 12, 28-34. Tada pristupi jedan od pismo koji je slušao njihovu raspravu, vidjevši da im je dobro odgovorio u pitaga. Koja je zapovjed prva od sviju? Isus odgovori. Prva je slušaj Izraele, gospodin Bog, naš gospodin je jedini. Zato ljubi gospodina Boga svojega i svega srca svojega i sve, i sve duše svoje i svega uma svoga i sve snage svoje drugi je ljubi svoga bližnjega kao sebe samoga nema druge zapovjedi veće od tih na to čemu pismo znanac dobro učitelju po istini si kazao on je jedini, nema drugoga osim njega njega ljubiti iz svega srca iz svega razuma, iz svega snage i ljubiti bližnjega kao sebe samoga više je nego sve paljenice i žrtve kad Isus vidje kako je pametno odgovorio, reče mu, nisi daleko od kraljevstva Božjega i nitko se više nije usuđivao, usuđivao, pitati ga. Dakle, ovaj pismo znanac traži samo jednu zapovjed i citirajući sve to pismo, Isus daje zapravo dvije. Isus ovdje citira ponovljeni zakon 6, 4 do 5 i levitski zakon 19.18. Dakle, moramo znati da židovi su imali oko 613 propisa u njihovom zakoniku i ovaj pismo znanac želi zbuniti su se zapravo. Dakle, od svih tih 613 zakonika, zakona u zakoniku, on pitaju se koji je najvažniji. E, jad, taj jedan narod, nepismen, bili su zbunjeni. I farizeji su visli nad njima da, da, čuvaju zakone. Oni najvjerojatnije ne znaju sve zakone. I zaista je to bilo jedno veliko breme. I u, u, to, u, tu, šu, u tu šumu zakona ovaj pismo znanac želi Isusa osramotiti pred ljudima koji je sad najveći. I šta Isus radi? On uzima 613 propisa zakonika i on, on daje jedan sažetak u, u, u dvije. Dakle, ljubav prema Bogu i ljubav prema čovjeku. Na taj način Isus, evo, skodna slika ljubav je kao jedna kovanica koje svaka kovanica koja ima dvije strane. Zapravo, ako ljubimo Boga, mi ne nadodajemo Bogu ništa sa našom ljubavlju. Ali, ako mi ljubimo bližnjega, onda dodajemo nešto. Mi dodajemo tu osobu, ljubeći i Boga, uh, na, na Božjoj djeci. Primjer, evo, vi koji ste roditelji, ako ja želim pohvaliti vas, koji je najbolji način? Da pohvalim vašu djecu, je li tako? Ja, <laughs> to je, mislim, ja, meni je smiješno kad dođem, i sam pjačan kad dođem u jednu obitelj gdje ima više obitelj s djecom i, i roditelji počnu svoje djeci pričati. Bogu hvala. Um, a, I zaista, uh, ako ljubiš uh, nečije dijete, ako pohvališ nečije dijete, ona ni ljubiš Boga i, i, i roditelja. Isto tako ovdje. Ako vi želite Boga ljubi, ljubi bližnjega svoga. <laughs> um, ako ljubiš Boga, ti ćeš ljubi bližnjega. Dakle, um, nemoguće je to razdvajati. To, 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 je, to je zapravo nemoguće ovdje Isus daje zapravo osim jedan zakon, i jednu zapovjed, Isus ovdje daje jedno pravilo života, jedan stil života. Ljubiti Boga znači ljubiti bližnjega, ljubiti bližnjega zapravo znači ljubiti Boga. Nadalje, čini se da se Isus malo omekšao, čini se da se malo omekšao, pa hvali ovog pismoznanca. Isus čak Pismo čak navodi kako je pametno odgovorio, ali zapravo ako malo e, bliže iščitavamo isto odgovor, on malo ga zafrkava mislim je malo čak ironičan, ja bih rekao. Um, i, I još u njegovom odgovoru poslušajmo na to čemu pismo znanac, dobro učitelju, po istini si kazao. On je jedini, nema drugoga osim njega, njega ljubiti iz svega srca i sveg razuma i sve snage i ljubiti bližnjeg kao sebe samoga. Više je nego sve paljenice i žrtve. Dakle, to je odgovor pismo znanca nakon što je Isus dao odgovor od dvije zapovjede ljubav prema Bogu i čovjeku. I kad Isus vidje kako je pametno odgovorio, reče mu, nisi daleko od Kraljesta Božijega i nitko se više nije usuđivo pitati ga. Imamo dojam da Isus se malo omekšao, pohvalio ovoga, ali u ovom Isusovom odgovoru nisi daleko od kraljestva božjega on zapravo malo ga zafrkava drugim riječima isus mu u stvari govori nisi još u kraljestvu ja jesam ja postavljam uvjete pošto si čuo i poslušao mene i prihvatio moju mudrost bli, blizu si ali još moraš se truditi da postigneš cilj dakle isus njega pokvali je ti si ok ali imaš ti još malo jel? dakle isus ih malo podbada evo ga Dakle, sviđa mi se ovako kad Isus uh, jedan, na jedan mudar, uh, lukav, bezazlen način izaziva. Um, evo, idemo malo dalje, u, čitamo malo dalje u Marko 12, um, gdje vidimo jednu usporedbu između Krista i, i sina Davidova. A naučavajući u hramu, uze Isus govoriti. Kako pismozanci kažu da je kris sin Davidov, a sam David reče u duhu svetome, reče gospodin gospodinu mojemu, sjedni mi iz desna, dok ne položim neprijatelj ne tvoje za podnože nogama tvojim sam ga David zove gospodinom. Kako mu je ondan sin? Dakle, to je Marko 12, 35, 37. Ovdje Isus citira psalam 110, koji, koji je, kao što sam već rekao, najcitiraniji psalam u Novom Zavjetu. I govori se da će dolazeći sin Davidov biti i gospodar Davidov. Dakle, e, bilo je zapravo nesvatljivo pismo znancima da će Davidov nasljednik biti veći od Davida. Očito da nisu poznavali psalm Psalam 110. I Isus to njima napominje. E, idemo malo dalje. E, prije nego što uđemo u 13. poglavlje, e, imamo još jedan onaj tipični Markovski stil. Ako se sjećate, onaj takozvani Markovski sandwich. To jest kad Marko želi nešto važno reći, on napravi jedan uvod sa jednom zgodom. Onda uđe u ono što želi reći i ona napravi neki zaključak s time da uvod priče, on ostavlja naš čitatelj malo da visimo da bi se vratio jedno poglavlje kasnije. Evo, to ćemo sad vidjeti što se tiče 13. poglavlja. Naime, naime, vidimo u Marko 12.41.44, to je prije 13. poglavlje, Marko govori o Udovici kako daje njezin novčić da bi on u 14. poglavlju, dakle nakon 13. poglavlje, opet govorio o, o jednoj ženi i to je ona žena koja mu daje pomazanje kod, kod, kuće Lazara u Betani. Dakle, Marko, šta Marko radi? Prije 13. poglavlje i nakon 13. poglavlje, dakle, on daje jedan uvod i zaključak, jedan sendvič, ja bih rekao, i u oba dva instanca, u Marko 12 i u Marko 14, on govori o, o ženama. Jedna žena je udovica, druga žena je kojega pomazivala. Šta znači žena? Žena u Starom zavjetu znači Izrael. Dakle, sa ovim ovoj priči o dvije žene, ova udovica i ova kojemu pomazivala noge, ova bludnica, grešnica, Isus želi reći Isus ljubi svoj narod, Isus ljubi Izrael oba dvije žene Isus iskazuje veliko poštovanje da pa će on ih postavlja kao uzor. Da bi u 13. poglavlju on prorokovao i to žestoke riječi protiv Izrael. Dakle, s jedne strane, Isus ljubi Izrael, ali toliko ljubi da mora biti iskren i mora im reći što ih čeka. Dakle, prvo čitajmo Marko 12, 41-44. Potom sjede nasuprot riznici te promatraše kako narod baca sitniš u riznicu. Mnogi bogataši bacahu mnogo. Dođe i neka siromašna udovica i baci dva novčića, to jest jedan kvadrant. Tada dozove svoje učenike i reći im, doista kažem vam, ova je sirota udovica ubacila više od svih koji baci u riznicu. Svi su oni zapravo ubacili od svoga suviška, a ona je od svoje sirotinje ubacila sve što je imala sav svoj žitak. Nakon toga imamo 13. poglavlja, ali ću odmah preskočiti u 14. poglavlja, samo da vidimo ovo pomazanje u Betaniji. Dakle, Marko 14.3.9. I kad je u Betaniji u kući Šimuna Gubavca bio je za stolom, dođe neka žena sa albastranom posudicom prave skupocjene nardove pomasti. Razbi posudicu i poli, pa, poli ga po glavi. I neki negodovahu teče jedan drugom. Čemu to rasipanje pomasti? mogla se pomast prodat za više od 300 denara i dati siromasima. I otresahu se na nju, a Isus reče, pustite je, što, je, što joj dodjevate, dobro djelo učini na meni. Ta siromaha svagda imate uzase i kad god hoćete, možete im dobro činiti. A mene nemate svagda. Učinila je što je mogla, unaprijed mi pomaza tijelu za ukop. Zaista kažem vam, gdje se god bude propovjedilo evanđelje po svem svijetu, navješćivaće se i ovo što ona učini njoj na spomen. Koja čast. Dakle, koja čast, Isus. dakle, kako se navješta evanđel, ovoj ženi će se govori. Dakle, Isus, Isus ukazuje čast jednoj i drugoj ženi. Napominjem, žena je znak Izraela u starom zavjetu. Isus ljubi svoj narod. Isus ljubi Izrael. Židovi Izrael, to je izabran narod Božji. E, to je uvod i zaključak ono što ću vam sad iskazati, a to je 13. poglavlje. Dakle, ponavljam, ove dvije žene stoje kao simbol Izraela, kako Bog gleda na Izrael sa milosrđem. Dok Udovica daje malo, ali sve što ima, žena grečnica u Lazarovoj kući, odnosno, oprostite, ne u Lazarovoj, nego u kući Šimuna Gubavca, u kući Šimu Gubavca, rasipna je nad Isusom. Isus ljubi oba dvije žene i stavlja ih kao uzor. Dakle, unutar ovog sendvića pod navodnike, Marko nam donosi Isusovo prorošto i upozorenje Izraelu. Upravo Izraelu koju on ljubi. Jeruzalemu i hramu. Koliko god su Isove riječi teške, on ljubi svoj narod. I što se događa u 13. poglavlju? Dakle, neću sve pročitati, to, to, bi uzelo vrijeme. Nadam se da uza imate svoje Biblije, Novi Zavjet, ako ne, evo, um, i, i, možete uzeti kasnije. Dakle, Marko 13, 1 do 37, to su, to su žestoka. To se zove zapravo u svetom pismu Mala Apokalipsa. To su proročanstva protiv Jeruzlema. I ovo je zapravo prekretnica kod sinoptika. Ovo poglavlje možete čitati kod e, ostalih evanđelista sinoptika, dakle, u Mateji 24 i Luka 21. Ovo su prekretnice u, u evanđeljima. Dakle, u ovom trenutku Isus baca sve karte na sto. Ma Malo je ružvećaj tu sliku, ali ovdje Isus dakle, govori sve onako kako je. Dakle, već smo vidjeli on ljubi Izrael, ali toliko ljubi da mora govoriti istinu. Samo nekoliko dijelova vidimo, evo Marko 13, do 3 Kad je izlazio iz hrama, rekne mu jedan od njegovih učenika, učitelju, gledaj, kakva li kamenja, kakva li zdanja. Isus mi odvrati, vidiš li ta veličanstvena zdanja? Ne, neće se ostaviti ni kamen na kamenu nerazvaljen. Dakle, Isus odmah krene žestoko, dakle, ovaj će se hram srušit. Ja. Dakle, šta je hram značio za Izraelce? Mi, mi Hrvati, mi to ne možemo ni shvatiti. Jel? Ja. Um, dakle, Herod, Veliki, malo o tom hramu prvo. Dakle, Herod Veliki je počeo graditi hram 20. godine prije Krista i još nije bilo dovršeno u ovo vrijeme. Dakle, drugim riječima, apostoli u stvari provociraju Isusa, ukazujući Isusa silom kojem se on mora suočiti. Dakle, oni očekuju da će Isus očistiti hram i uspostaviti novo zemajsko kraljevstvo. Dakle, oni ulaze u Jeruzalem i kao da apostoli njima govori, Isuse, pogledaj s čime se moraš suprstaviti. Ovi svećenici, farizeji, um, pogledaj ovo zdanje, jel? Ali zapravo Isus ima drugi plan. Um, u drugom redku Isus govori, ja bih rekao, najskandalozniju stvar za židove. Ja, mi, mi ne možemo shvatiti šta je značio hram. Reći u to vrijeme da će se hram srušiti, da, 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 kamen na kamen neće ostati. Izgleda da Isus to govori onak, ne sa nekim žaljenjem, ali onako, ono, ovaj će se hram srušiti. Um, dakle, za židove hram je bilo ono, evo, palo mi je na pamet jedna uspored za nas Hrvate. Zamislite na jedno mjesto. Sve što za nas Hrvate znači naš sabor, naša vlada, Ustavni sud, Pantovčak, naša katedrala i HNK. Dakle, sve na jednom mjesto. Dakle, ono, svi znamo kako je bilo strašno u ratu kad je Šibonska katedrala pogođena ili, ili, ili u Dubrovniku ili, ili Banski dvori 1991. Ono strašno, simbol, to je simbol našeg identiteta. Zamislite na jednom mjestu. Imate te i kulturna istova, i, i, sudska, i, i izvršna vlast, i, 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 duhovno središte. Sve na jedno mjesto. I neko dolazi i reći ovo će se uništiti. Dakle, nešto strašno. Um, zato su židovi bili sablaženi Isusovim govorom. Uh, I moramo shvatiti da židovsko pojmanje hrama i stvorenog svijeta. Dakle, ovo je još nešto što mi ne možemo shvatiti. Naime, židovi su vidjeli cijeli stvoreni svijet kao jedan kozmički hram. A hram je bio mikrokozmos. Dakle, da ponovim, za židove, cijeli svijet je bio kao jedan veliki hram, jedan kozmički hram. Dok je hram, ona građavina u Jeruzalemu, bio svijet u malome. Dakle, svijet je simbol hrama, a hram je simbol svijeta. To je nama onak teško shvatiti. Um, drugim riječima, taj hram je bio jedan, ja bih rekao, arhitektonski sakramenat. Hram je zapravo značio stvoreni svijet u malome. Jedan kozmički simbol. Rušenje hrama je zapravo znak rušenja cijeloga stvorenog poredka. Dakle, zamislite ako možemo i kako u taj židovski mentalitet, Kad bi jedan židov gledao kako hram gori i kako hram se ruši, za njega bi to bio kraj svijeta. Jer upravo upravo e, taj hram predstavlja cijeli svijet. Mi, mi zapravo to ne možemo shvatiti. E, mi znamo šta znači zastava. Recimo, hrvatska zastava. I po zakonu mi ne smijemo e, paliti zastavu. Zato što ta zastava predstavlja Hrvatsku. I sad, zamislite ono, kako je nama bilo užasno gledati slike iz rata kad, kad, kad su, kad, kad je jugo vojska ili četnici ulazili u tim mjestima. I šta bi radili prvo? Oni bi palili našu zastavu. jel? Skidili bi zastavu, palili bi našu crkvu. Bi su znali šta ta crkva znači. Pali zastavu. I to paljenje zastave je zapravo značilo ho, oh, vaša Hrvatska gori. Jel? i šta smo mi napravili ha, sjećamo se svi ono plakali smo 95. pet kad je, je pobjednička hrvatska vojska ušla u knin i, i kad je ona zastava na tvrđavom za, uh, vjorila i kad je naš predsjednik tada tuđman došao i poljubio zastavu Jel? dakle ali znajte to nije ništa spram ovo šta je hram značio za, za židove zapravo. Um, rušenje dakle hrama je znak rušenja cijelog tog poretka i zaista 70. godine Rimljani su pobili, pazite ovo, jedan cijeli milion židova. Dakle, ne znam koliko su točne ove podatke koje sam ja našao, ali to, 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 to je bila jedna katastrofa. I cijeli Jeruzalem, a da ne kažem hram, je srušen. Samo jedan podatak. Zanimljivo da židovski povjenčar Josip, Josefus jo, bilježi da jedini objekt koji nije srušen u, u Jeruzalem za vrijeme tog napada je dvorana posljedne večera. Vrlo, vrlo znakovito. Um, gledajte Najbolje bi bilo da uzmete Marko 13 cijelo poglavlje I ga, da ga čitate i da vidite što Isus zapravo govori Napominjem ovaj dio ima kod svih senoptika I kod Mate i kod Luke Cijel, I to cijelo jedno poglavlje I to je uvod u zapravo Isusovu pashu. Jel? Samo neke bisere evo, iz tog poglavi. Čitamo Marko 13.6. Mnogi će doći u moje ime i govoriti ja sam i mnoge će zavesti. Ma dalje Marko 13.10. I treba da se najprije svim narodima propovjeda evanđelje. I malo kasnije, u 12. i 13. redak istog poglavlja, predavat će na smrt brat, brata i otac sina. Djeca će ustajati na roditelji, ubijati svi će vas zbog imena moga, ali tko ustraje do svršetka, bit će spašen. Zapravo, ove, ova tri citata sam izvuko jer ono što Isus tu govori, ostvarilo se kada u dijela apostolski, ne samo u dijela apostolski, nego smo i mi pozvani, um, odnosno sve je ovo ostvareno u, u, u svim vremenima u crkvi, dakle, ali pogotovo u dijela apostolskih. I čitamo dalje Marko 13.14. I kad vidite da grozota pustoši stoluje gdje, gdje joj nije mjesto, tko čita neka razumije. Koji se tada zatekne u Judeji, neka bježi u gore. Dakle, Isus daje jedno vrlo, vrlo jasno proročanstvo. Jo? Kad vidite da grozota pustoši stoluje gdje joj nije mjesto, dakle, kad uđu u hramovi pogani, i kad oni, kad oni sve to grđe, on govori svojim, svojim sljedbenicima, Isus govori, bježite u gorje. I šta je zapravo se dogodilo? Je li se ovo ostvarilo? Je. Dakle, ovo se zaista dogodilo, znamo, 70. godine kad su Rimljani uništili Jeruzalem i hram, ni jedan kršćanin nije poginio. Jer svi su bježali u Judeju u gorje, u jedno planinsko mjesto koje se zove Pela. Kršćani su bježali ne zato što su kukovice, i nisu htjeli boriti, nego zato što su znali da ne trebaju više braniti hram jer su imali nešto jače. I zapravo tada e, se dogodi ja bih rekao izopćenje kršćana iz sinagoge. Moramo znati do tada jedan tipičan kršćanin bi možda subotom išao u sinagogu, nedljo bi lomio ehrojski kruh. Um, to je bilo ono, ono, ona prat crkva. Tada, nakon što kršćani su bježali iz, iz Jeruzleme, nisu htjeli braniti Jeruzlem, židovi to nikad nisu zaboravili. I ovo je, ja bih rekao, um, prvi, prvi, raskol, jel? raskol u smislu da tada zaista se dogodio jedan rez između židova i kršćana. Um, čitamo dalje. Nego u one dane, nakon one nevolje, sunce će pomračiti mjesec, neće više a zvijezde će s neba padati i sile će se nebeske poljuljati. Kad čitamo ove apokaliptičke izjave u Bibliji, puno ljudi su skeptični, kažu, pa jojka, mislim, ovo su bajke, ovo je, ovo je nešto iz znanstvene fantastike, dakle, sunce će pomračiti mjesec, neće više svijetlija, zvijezde će se padati. I pogotovo znanstveni će reći, ma dajte, mislim, ovo, ovo, je, ovo je presmiješno. Onda imamo drugu ekstremu gdje imamo neke fundamentalističke kršćane koji se zatvaraju neke špilje, um, stvaraju se sekte i čekaju zaista da zvijezde padaju, jel? Um, šta je Isus zapravo rekao? Um, šta Isus radi? Isus uzima proročku retoriku još iz poganskih naroda, jel? Um, ali ne moramo doslovno vjerovati da će zaista zvijezda past, jel? Naime... U knjizi postanka sunce, mjesec i zvijeze služe kao sredstvo za mjerenje vremena, vrijeme. I tako su i Pogani koristili. Dakle, kad je Bog Jahve stvorio mjesec, zvijezde, sunce i u tim antičkim vremenima, oni su koristili mjesec, zvijezde i sunce za mjerenje vrijeme. I... Ovom izjavom gdje Isus govori u one dane, nakon ove nevolje, sunče će pomrčati mjesec, neće više svijeta zvijezde, će s neba padati. Šta Isus zapravo govori u On u stvari govori, vaše vrijeme je prošlo. On, vaš način života dolazi kraju. Ono što su proroci govorili protiv poganske nado, sad Isus govori židovima. Dakle, Isus ne govori doslovno da će zvijezda past, nego on govori, e, ono što, što je tebi mjerodano, ono, ono po kome si ti upravljao svoj život, mjesec, zvijezda, e, to, tvoje vrijeme je prošlo dolazi jedno novo vrijeme. Evo. Mislim, jako je bitno razumjeti tekst. I onda imamo dva redka koji stoju jedan uz drugog bok uz bok. Marko 13.30 i 31. redak. Poslušajmo. Zaista kažem vam, ne. Neće uminiti naraštaj ovaj dok se sve to ne zbude. Dakle... Isus daje vrlo jedno jasno proru. Dakle, ono što je rekao, mjesec, zvijezda, pasto, ovo, ono, da se to neće, dok dakle, um, neće uminiti ovaj naraštaj, ova generacija, gehen, dakle, 40 godina, otprilike, dok se ovo ne zbude. Dakle, jesu li zvijezde zaista pali? Nisu. <laughs> jel Isus laže? Ne, Isus ne može lakati, on je Bog. Ali, znajući značenje mjeseci tako, je se ovo stvarno dogodilo? Je, 70. godine. Stari jedan način je došao kraju. Dakle, njihovo vrijeme je prošlo. Onda dalje, u Marko 13.31, nebo će i zemlja uminuti, ali riječi moje ne, neće uminiti. Dakle, ponavljam, sve što je se dogodilo živimo u Jeruzalemu, u onoj generaciji, onom naraštaju, iznova će se nama dogoditi kad moramo odlučiti ljubim li više ovaj svijet ili nebesku domovinu. Na kraj, na kraj, vjerojno, Bog će učiniti, Um, kozmičkom hramu, ono što je učinio zemaljskom hramu 70 Dakle, ovaj svijet će zaista uminut, ali riječ Božja neće. Jav. Dakle, e, ove riječi stoje. Dakle, s jedne strane, zaista se dogodilo. Naraštaj onaj koji Isus govorio, e, dakle, onaj naraštaj e, nije još uminuo e, dok sve ovo nije zbilo. 70 zarista, zaista je dogodio jedan kataklizm. Jav. Ali Isus govori, pazite, dakle, Dakle, i nebo i zemlja i vaš svijet će uminut. I ovo mi, Hrvati, Zagreb, Hrvatska, sve će ovo uminut. Zato ja ne volim čutove, ona naša vječna Hrvatska. Ljudi, dobro, mislim, vječna Hrvatska je, do, ali uminit će i Hrvatska. Jel? Uminit će ovaj svijet, ali riječ Božja neće. I zato onaj trenutak kad se zadovoljimo samo sa zemaljskom domovima mi smo u velikom problemu. Dakle, domovina je naša u nebesima. To je stvarno ono što Isus govori svojima. Um, I kako Isus zaključuje 13. poglavi, evo ovaj citat govori za sebe bez nekog posebnog tumačenja, on kaže pazite, bdite jer ne znate kad je čas, bdite dakle jer ne znate kad će se domaćin vratiti, da li uvečer ili u ponoći, da li za prvi pjetlova ili ujutru da vas ne našao pozaspale ako iznenada dođe. Što vam kažem, svima kažem, bdite. Evo dolazimo do 14. poglavlja, jedan, jedan vrhunac. Dakle, vidjeli smo u 13. poglavlju napeto. Dakle, vrlo napeto, e, kao da se događa jedan krešendo e, odnosa, loših odnosa, svi napadaju Isusa. Isus je ušao u Jeruzalem. E, vidjeli smo da u Markovoj evanđelje Isus je na putu, onaj ex hodas, on je na putu, jedan novi izlazak. E, Isus je novi Mojsije. Um, i ćemo tu sličnost mojsije je um, prije nego izlaska iz egipta iz onog ropstva egipta u, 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 prema svetoj zemlji isus Mojsije je jedan obredni čin ustanovio jel um, isus je novi mojsije isus ulazi u Jeruzalem ali e, za mojsije jeruzalem je bio cilj isus ulazi u Jeruzalem kako bi on izišao ja bi bolje rekao uzašao iz jeruzalema dakle jedan novi izlazak ovo je jako važno da znamo evo ga pa šta se događa u 14. poglavlju? Imamo, svi znamo, ustanovljenje Euharistije. On zapravo Isus ispunjava staru pashu i on ustanovlja jednu novu pashu, Euharistiju. Kao što je Mojsije slavio prvu pasu, te vodio onda nakon toga svoj narod u jednom izlasku iz ropstva, iz Egipta. Tako Isus kao novi Mojsije je ustanovio Euharistiju kao novi izlazak iz ropstva grijeha. Dakle, usporedbe su nevjerovatne. Um, da bi shvatili što je Isus zapravo činio, ja ću, mi ćemo morati pažljivo isčitavati detalje koji su nama dobro poznate, ali da bi bolje eh, shvatili cjelinu Markova evanđelja, šta Marko govori i Markov prikaz ustanovljenja Euhristije, ja ću ipak morati posegnuti i posuditi neke stvari iz ivano evanđelje to je samo znak da moramo čitati sveto pismo u, u cjelini u kontekstu um, svako evanđelje stoji za sebe ali najbolji način da imamo puninu poruke jest čitati evanđelje zajedno dakle um, i to krenit od ivanove evanđelje um, evo ako nekako možete uspoređivati i Ivanovo i Markovo evanđelje. Čitamo u Ivan 19, 29 30. A on je stajala posuda puna octa i natakoše na Isopovu trsku spužu natopljenu octom pa je primakoše njegovim ustima. Čim Isus uze ocat, on reče dovršeno je i prignuši glavu preda duhu. Dakle, eh, pogledajmo u kojem kontekstu Isus rekao dovršeno je. Ehm, zapravo vidimo da isus visi na križu i uzviknuo žedan sam dakle isusov krik žedan sam svakako povezano je sa ono njegovo dovršeno je um, ponavljam naš problem, kad mi čitamo sveto i kad slušamo sveto pogotovo na svetoj misiji, mi smo tako puta, toliko puta čuli ovo riječ, da, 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 više ne dopuštamo da nas nekako izaziva, da nas šokira, ja bih rekao. I ne pitamo, je, mi znamo tu cijelu priču, Isus je umro i tako, ali, ali Isus je rekao dovršeno je. postavlja se dobro pitanje što je dovršeno. Čim ne znam da li ste se ikad pitali ono, što je to dovršeno. Um, nekako, bi odman odgovorio, pa otkupljenje. Eto, Isus je umro na križ, otkupljenje, ali zapravo naše otkupljenje nije dovršeno na križu, jer Isus još mora um, dakle, biti pokopan, on mora uskrsnut, jel? S, time, s time je zaista naše otkupljenje i mora uzaći u nebo. Dakle, ne radi se o našem otkupljenju, um, odnosno naše spasenje, jer Isus još mora uskrsnut, Dakle, ali Isus je rekao dovršeno je. Pa se postavlja pitanje što je to dovršeno. E, dakle dovršeno je ono što je započeto pa to je možda bolje pitanje šta je to započeto da je dovršeno je i to na križu evo e, ovo su dobra pitanja možda i, i možda detaljno, ali ja ovo isčitavam ali, ali zaista mora se znači šta je to dovršeno dakle ono što je započeto a šta je to započeto odgovor ćemo naći u činjenicu da je dovršeno tek kad je isus nešto popio dakle isus je popio iz čaše odnosno iz, iz onog octa, spužve i onda je reko dovršeno nakon što je popio dakle am, ako idemo unatrag malo da vidimo šta je to započeto što je sad isus dovršio evo ključ će biti ovo što je isus žedan i što je popio e, vidimo na paski jel? dakle u veliki četvrtak u dvorani posne večere mi moramo znati e, isus je slavio pasku kao svaki židov do dan danas, kao kad, kad uh, slave Pasku, um, Isus je te godine, 33. recimo, u njegovom životu slavio Pasku sa svojim učenicima. Moramo nešto znati o toj židovskoj pasi. Naime, Paska je imala četiri dijela, svaki dio ima svoju čašu iz koje se pije. Mi stavljamo središte na Eucharistiju, na tijelo Kristova, ali židovi slaveći pasku, a sve se vrtilo oko, oko onih čaša koji su kružili okolo. I svaka čaša je predstavio jedan dio paske. Prva čaša takozvani kaduš, ne mogu sad ući u sve detalje. Druga čaša se zvala mali hilel, što znači zapravo čaša slave, iz čega dobivamo i našu aleluju. Jel? Treća čaša je takozvana čaša blagoslov ili berah, grčka riječ, pazite ovo, ehoristija, je bilo zanimljivo, čaša zahvale, blagoslov. I četvrta čaša je takozvana čaša konzumacija, odno ispunjenje. Um, prije nego što se popije iz ove četvrte čaše, pjeva se takozvani veliki hilel, To su psalmi 114 do 118. Ovo je vrhunac paske. Ova čaša zapravo predstavlja dovrošenja svega onoga što Bog želi učiniti sa svojim narodom. To znači stvoriti zajedništvo i sjedinite sa, sjedinit se sa svojim narodom. Um, kad židovi danas slave pasu i kad piju iz četvrte čaše, oni to piju kao znak nade da će doći potpuno sjedinjenje između boga i naroda i židovi još čekaju evo oni svake godine slave pasku i kad onu četvrtu čašu popiju Am um, to je znak da će jednog dana bog se potpuno sjediniti sa svojim narodom i ako se ne varam paska uvijek završava da bog da da ovo, sljede, ovo slavili sljedeće godine u jeruzalem jeruzalem naravno kao znak neki, nekog esatološkog ispunjenja svih nada jel židovski Um, još jedan mali detalj, neću čitati taj tekst um, Inače, ove četiri čaše odgovaraju na četiri obećanje Koje Jahve dao svom narodu To možete sami čitati u knjigu izlaska 6. Šest, um, do 8. redak Dakle, izlazak 6. 6. do 8. No, idemo dalje um, Mi smo zapravo se navekli na ove detalje koje znamo Ali apostoli su sigurno bili šokirani Što je Isus učinio tu večer Dakle, čitamo Marko 14.26. Otpivavši hvalospjeve, zaputiše se prema Maslinskoj gori. Dakle, hvalospjev, odnosno pjesma koji se spominje ovdje, je taj takozvani veliki hilel. To je psalam 113-118. Dakle, Isus je najvjerojatnije tu večer redovno obavljao pasu. Dakle, prva čaša kad duš, druga čaša mali hilel i treća čaša. Jel? Dakle, nakon treće čaše, prije četvrte čaše, židovi su pjevali takozvani veliki hilel, ps, psalam 113 i 118 i, i bibličari se svi slažu oko toga da u Marko 14.26 otpjevaši hvalospjeve za putiće se prema Masinskoj gori. To znači, Isus je došao do te treće čaše i prije nego što je popio četvrtu čašu, a nije je popio, otpjevaši hvalospjeve, veliki hilel, to je psalam 113.18, za putiće se prema Masinskoj gori. Dakle, Šta je Isus napravio što je šokantno? Tu večer Isus je slavio pasu, obično tri čaše, ali umjesto da, da je prešao na četvrtu čašu, nakon, tog, nakon što je otpivo, hvala smo, to je taj veliki hilel, um, on je otišao. Dakle, preknio je obred. To bi bilo kao kad vi dođete na svetu misu i lijepo služba riječ, propovjed, prinos darova, eh, podizanje, čak i onan. Ja kažem, idite u miru. Jel? Nema priče svečeras. To bi to, to bilo sve togrđe. To, to bi bilo sablazno. Jel? Dakle, to bi bilo to. Jel? E, to je Isus napravio tegon. Ja mislim da su njegovi apostoli bi šok, šokirani. Isus, što radiš? Prekidaš pas. Kako to? Jel? Um, dakle, Isus je preskočio četvrtu čašu. Nije popio iz četvrte čaše. Um, I što još možemo tu isčitavati? Um, dakle, Marko 14.25, nakon što je on, dakle, popio, odnosno, pjevali tu, tu himnu, šta je Isus rekao, odnosno prije, zaista kažem vam, ne, neću više piti od ovog roda trsova do onog dana, kada ću ga novoga piti u kraljestvo Božem. Drugim riječima, Isus je najavio, evo, sad sam popio u treću čašu, otvijed vaši himnu, ali neću piti ozove iz ove čaše. Neću piti novoga odnosno zaista kažem vam ne, neću više piti od ovog roda trsova, do onog dana kad ću ga novoga piti u kraljestvu božjem dakle isus svjesno prekida pasku staru pasku i ide u masansku goru nakon što su otpjevali himnu dakle kasnije ako pratimo isusove izjave kasnije čitamo marko 14.36, Isus govoraše, Aba, oče, tebi je sve moguće, otkloni čašu ovu od mene, ali ne što ja hoću, nego što hoćeš ti. Dakle, opet se ta čaša pojavi. Dakle, Isus u poznoj večeri nije popio i rekao je neću je popit. I onda u Masinskoj gori on moli oca da, me, da, ga mimo iđe ova čaša. Dakle, vidimo, ta, ta čaša je zanimljiva. Um, dakle, jedan mali samo sažetak. Dakle, Marko 14.25, Isus kaže neće piti iz čaše, Marko 14.26, preskočio je četvrtu čašu, dakle, otpivaš i himnu, odošao je masonsku goru. I Marko 14.36, moli Boga da ga mimo čaša. Dakle, vrlo jasno, riječ je o četvrtoj čaši, koja je inače, to smo rekli, čaša sjedinjenje. Je? Um, Isusu, još jedan mali detalj zanimljiv, kad smo već na ovoj temi, Isusu je ponuđeno namirisano vino, to je zapravo opojno piće, ali nije prihvatio. Podsjećam da je Isus rekao da neće piti od rodo trsova dok sve ne bude gotovo. A kada će sve biti dovršeno, kod Ivana čitamo u času kad je sin Boži uzidnut na kalvari. Jo? To smo već čuli. I Marko 15, evo samo da, da, to citim, Marko 15, 23, i nuđahu mu piti na mirisina vina, ali on ne uze. Dakle, opet je odbio o tu čašu krivu. Jevo. Čitamo dalje. Ivan, sad ću posegnuti malo kod Ivana. Ivan 19.28.30, konačno kad je Isus došao do Kalvarije i kada su ga razapeli, čitajmo. Nakon toga, kako je Isus znao da je sve dovršeno, da bi se ispunilo pismo, reče, žedan sam. A onda je stajala posuda puna octa i natakoše na izupovu trsku, spužlu natopljenu octom, pa je primakoše njegovim ustima, čim Isus uzeo ocat, reče, dovršeno je. I prignuši glavu, preda da duhu. Dakle, postavlja se opet pitanje što je dovršeno kad je Isus to rekao. Rekao sam ono što je započeto, a nije dovršeno. A šta je to započeto? Isus je započeo pashu, jel? preknio je i sad je dovršio. Drugim rečima, Isus je prekinio, staru pashu da bi uspostavio jednu novu pashu. Jel? Dakle, novi savez na posnoj večeri koji je prekinio na trećoj čaši. Napominjem, treća čaša se zove čaša Berah, čaša Euharistija, to što mi slavimo danas. Isus prekida staro, ali uspostavlja nešto novo, jedan novi savez. On pretvara zapravo židovsku pasku u jednu novu pasku, odnosno jedan novi savez. Zanimljivo, Isus spominje riječ savez samo jedan put. Dakle, od Isusovih usana čućemo riječ savez samo jedan put i to u dvorani posljedne večere dok je upravo pio iz te treće čaše, dok je imao je u ruci, a to je čaša Berah, čaša Euhristije. Evo, slušamo. I uze čašu, zahvali i dade im. I svi su iz nje pili, a on im reče, ovo je krv moja, krv saveza, koja se za mnoge proljeva, zaista kaže vam, ne, neću više piti, od ovoga roda trsova do onog dana kad ću ga novoga piti u kraljestvu Božijem. Samo jedan napona ovdje riječ kad on kaže i uze čašu i zahvali, to je grčka riječ Euhristija. I od tuda mi dobivamo zapravo riječ za našu misu Euhoristija, jel? Kao što je stari savez između Jahve i Izrael za krvlju kod Sinaje, tako novi savez između Krista i crkve je zapečačen kroz Isusovu krv koji će on proliti na Sionu. Ova nova, savršena žrtva omogućuje nam da uđemo u savez zajedništva s ocem po oproštenju naših grijeha. Dakle, vrlo, vrlo nešto zanimljivo. Ja. Um, imamo nekoliko detalja iz 14. i 16. poglavlja um, koji su prezanimljivi. Ja. Um, čitamo Marko 14, 51, 52, A jedan je mladić išao za njim ogrnut samo plaktom i njega htjedoše uhvatiti no on ostavi plaktu i gol pobježe dakle jedan vrlo zanimljiv podatak koji ćemo samo kod marka naći, taj taj, taj misterijozni um, mladić koji je pobjegao gol iz maslinske gore jel um, dakle imamo dovoljno razloga vjerovati da taj goli nepoznati mladić je zapravo marko ovo je jedan zapravo antički drevni stil pisanja gdje Autor iz, nege, iz neke poniznosti, skromnosti ne želi izreći te reći ja sam tu bio, ja sam to vidio, jel? Nego anonimno on sebe ubaci u tekst, um, on sebe uvrsti u tekst, ali anonimno da je on bio priznan. Dakle, ovaj detalj je ne, nebitan, ali kao da Marko hoće reći, gledajte, ja sam, ljudi, ja sam tu bio, ja sam to vidio. Evo, dokaz, evo, čak ne stidim se reći da sam gol pobjegao, evo, to, to je taj način, um, na jednoj površinskoj rezini to bi bilo to značilo, ali možemo čak malo dublje, ipak riječ Božja. Um, ko još je bio gol i, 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 i bojao se u, u jednom vrtu? Adam, jel? Šta je se dogodilo? Um, Adam, Adam je, je se griješio i odmah su u da su goli i sakrio se, jel? Dakle, mi smo svi pred Bogom nekako goli, krivi smo, jel? Krivi smo. Um, svi imamo taj Adamov grijeh i evo ovo je možda jedan, jed, jedno dublje tumačenje, ali možda ovo prvo je najvažnije i najvrijednije da Marko je tu bio, Marko je svjedok, dakle ovo je jedan i povijesni dokument. Idemo dalje. Um, Ovdje samo nekoliko detalja povijesnost ovog evanđelja. Naime, čitamo Marko 14.53. Zatim odvedoše Isusa velikom svečenika. A mi znamo, po povijesnim podatkama, veliki svećenik je bio Kajfa, um, koji je bio na službi između 18. i 36. godine. Um, nadalje um, čitamo u Marko 14.61., veliki ga svećenik ponovno upita ti li si kris, sin blagoslovljenoga ovo želim ovo sam pročito samo da pojasnim pojam krist puno ljudi misle da je krist isusovo prezime prvo ime isus prezime krist nije naziv krist je jedan naslov to je grčka riječ kristos što odgovara aramejskom riječ mešija što u stvari hrvatski bi to bilo pomazanik, onaj koji je pomazan. U starom zavetu pomazivali su se kraljevi, proroci i svećenici. Židovi su očekivali da će budući mesija ujediniti sve tri službe u jednu. U starom zavetu su bili odvojeni. Proroci su bili jedna služba, pa kraljevi i svećenici. A oni su, ponavljam njihova proročanstvo, su navičili da će to svi biti utjelovljenem u, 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 jednom Davidovom potomku, koji je rođen u Betlehemu i da će uspostaviti Davidovo kraljestvo. Stari zavjet također naznačuje da će Mesija trpiti i biti odbačen. Isus je zaista ispunio sva ova isčekivanje, zato on je Krist Mesija pomazanik. Čitamo dalje još nekoliko detalja. Evo Marko 14.62, a Isus mu reče ja sam. I gledat ćete sina čovječa gdje sjedi iz desna sile i dolazi s oblacima nebeskim. Ovdje Isus priznaje konačno dakle, da je on sin čovječi. Cijelo vrijeme ako se sjeća na ono mesijansku tajnu. Dakle, kao da Isus ne želi znat ko su oni. On kaže, nemojte nikome reći i tako dalje. Ovdje Isus govori otvrno, ja sam. Um, on to čini citirajući psalam 110 i uh, proroka Danijela 7.13 evo čitamo dalje u Marko 14.63 na to veliki svečnik razdrije haljine i reče što nam još trebaju svjedoci dakle veliki svečnik je svoju haljinu razdirao um, razdiranje haljine inače je izraz kod židova duboke žalosti i tjeskobe inače ali velikom svečniku to malo ljudi znaju, je velikom svećniku je bilo izričito zabranjeno razirati svoju haljinu. To čitamo u Levitskom zakoniku 10.6 i u Levitskom zakonu 21.10. Dakle, ovim činom, možda je ovo bio jedan simboličan proročki čin od, ovoga velikog svećnika, ovim činom veliki svećnik krši Mojsijev zakon, ali još dublje označuje kraj svećenstva starog zaveta. Dakle, um, staro svećenstvo dolazi do kraja. I moramo primijetiti još jedan detalj, da je Isusova haljina i grčka riječ je tu kitome e, ostala u jednom komadu. To, to, to je vrlo znakovito, to čitamo kod Ivana. Dakle, zašto je taj detalj bitan? Zato što dok ovaj veliki svečnik koji je predstavnik starog svečenstva starog savjeza, on razdire svoju haljinu, što označuje kraj starog svečenstva, novog svečenstva, što Isus uspostavlja, ostaje ja, u cijelini zato njegova haljena je, je ostaje u jednom komadu i znamo da su evo, ti rimski vojnici kockali za nju. Dakle, um, jedan vrlo važan detalj. Evo. I onda čitamo Marko 15.2 da su odveli i Isusa i predali ga Pilatu. Samo evo još malo povijesti ovdje, Poncija Pilat je bio rimski prokurator judeje od 26. do 36. godine. On stoji zapravo kao znak svima nama da svojim činima odgovaramo i ne možemo oprati ruke od svega. Malo, malo čuo sam ona izraza, ono, upao sam u ovoj situaciji ko Pilat u vjerovanju. Jel? Dakle, zamislite u tom vjerovanju imamo Poncija Pilat negdje u središtu. Um, možda stoji kao znak da, da smo odgovorni i da ne možemo baš oprati svoje ruke. Evo, čitamo dalje. Marko 15.21, um, dok Isus nosi svoj križ i prisile nekog prolaznika koji je dolazio s polja Šimuna, Cirenca, oca Aleksandrova i Rufova, da mu ponese križ. Um, uvijek moramo biti pažljivi na ove detalje, ova imena, tko su ovi ljudi bili. Um, dakle, inače, rimska vojska imala pravo regrutirati svoje podanike u privremenu službu. Drugim riječima rimska vojska mogla ući u selo i reći svim muškarcima idemo kopat ili idemo nositi kamen. Evo. Ali oni su čak poštivali, e, nisu mogli e, to pretjerano raditi, dakle išli su od sela do sela. Dakle, to, ovo je samo samo povijesne podatke. Um, Šimun Cerenas je bio crnac, e, spominjanje sinova njegovih označuje da su oni sigurno bili poznati u prvoj apostolskoj crkvi, posebno ovaj Ruf, Rufus. I to vidimo u posljednjici Rimljana 16.13. Dakle, jako je lijepo kad pismo podudara jel Dakle, zašto Marko spojim Rufus? Zato što je on najvjerojatnije bio jedan eminentan član prve apsolske crkve. Je. Što svjedoči Rimljani 16.13. Čitamo dalje Marko 15.24. Kad ga razapeše, razdijele među se haljene njegove, bacivši za njih kocku. Dakle, to razapeće je bilo najokrutnije sredstvo vršenje smrtne kazne. Am izvorno ovakva smrtna kazna potječe od Perzijanaca ili Kineza. Osuđenici su znali visjeti po nekoliko dana kao opomena, da ne krše rimsko pravo. Ovdje možemo zapravo izčitavati Isusa kao novoga Adama koji je umro na drvu križa i pobjedio smrt dok je stari Adam duhovno umro kod stabla dobra i zla. Adamov grijeh njoj je smrt ko čovjeka dok nas Isusova smrt oslobađa od smrti i grijeha. Evo. Idemo dalje. Marko 15, 33, 34. Čitamo. A u šestoj uri tama nasta po svoj zemlji sve do ure devete. O devetoj uri povika Isus iza glasa Eloj Eloj lama sabachtani. To znači Bože moj, Bože moj, zašto si me ostavio? samo malo oko ovih vremenskih stvari, čim se spominje deveta ura i tako dalje. I, i tako. Isus je razapet zapravo u trećoj uri, to znači naše mjerenje vrijeme, to bi bilo devet ujutru. Um, ušao je u svojoj smrtnoj borbi oko šeste ure, to je oko podne, 12 sati, da bi Isus umro u devetoj uri, kao što smo sad čuli Marko 15, i to je tri sata popodne. U 15 sati je Isus umro I zato mi e, zapravo slavimo, odnosno, veliki petak, e, obredi počinju u nekim mjestima u tri popodne, um, križni put, um, zato molimo, tradicija crkve, da molimo kruncu božanskog milosrđa tri popodne, zato što smatramo da je to vrijeme kad je Isus umro u devetoj uri. Što se tiče ovog Isusovog uh, vapaja s križa, Bože moj, Bože moj, zašto si me ostavio... Um, Mogu misliti kako je to bilo ljudima koji su ulagali svoje pouzdanje i nade u Isusa gledajući njegovo mrtvo tijelo, krvavo tijelo, kako se muči i, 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 i kako je zavapio ovaj, kri, ovaj vapaj. Bože moj, Bože moj, zašto si me ostavio? Um, izgleda, nekima se čini da je ovo jedan gubitnički vapaj, ali Isus je zapravo molio. psalom psalam 22. I... Dakle, Isus viseći na križ je molio psalam 22. Najvjerojatnije ovaj dio su svi čuli. Najvjerojatnije Isus je sotovoče, je umirući imao na ustama. Zadnju svoju molitvu, molitva psalam 22. Zato da bi razumilo, da bi razumilo ovaj elo elo je lama sabachtani, Bože moj, Bože moj, zašto se mi ostavio, moramo vidjeti što je u psalam 22. Poslušajmo taj, taj dio i poslušajmo molitvu koju je Isus molio dok je umiro i vidjet ćemo da ovo nije gubitnički vapaj nego jedan pobjetnički vapaj Poslušajmo psalom dvadeset dva a sada braći ću svojoj naviještat ime tvoje hvalit ću te usred zbora koji se bojite Jahve, hvalite njega svi od roda jakovljeva slavite njega svi potomci izraelove njega boji njega se bojite jer nije prezdrav ni zaboravio muku jadnika nije sakrio lice svoje od njega kad ga je zazvao, on ga je čuo. Zato ću te hvaliti u zboru veliku, pred vjernicima tvojim izvršiti izvršit zavjete. Siromasi će jesti i nasiti će se. Hvalit će jakvu koji traže njega. Nek živi srce vaše do vijeka. Spomenući se i jakvi se vratit, svi krajevi zemlje, pred njim će nice pasti, sve obitelji pogana. Jer Jahvino je kraljost, on je vladar pucima. Njemu će se jedinom klanjati svi koji snivaju u zemlji. Pred njim se sagnut svi koji u prah silaze. I moja će duša za njega živjeti, njemu će služiti potomstvo moje. O gospodu će se pripovijedat sljedećem koljenu, o njegovoj pravdi navještati narodu budućem. Ovo učini Jahve. Dakle, to je sama molitva koja do duše počinje. Bože moj, Bože moj, zašto se me ostavio? Ali, kako to završava? Ovo učini Jahve. Dakle kao što vidimo, psalam 22 je pobjednički psalam i ovo je Isusov pobjednički vapaj. Prekrasno, zaista nešto prekrasno. Evo, idemo malo dalje. Čitamo Marko 15, 38. I zavjesa se hramska razdrije nadvoje, od dozgo do dolje. Jedan zanimljiv podatak i moramo uvijek biti pažljivi o ovim podacima, kako se hramska zavjesa razdirala od dozgo do dolje. Dakle, znamo dvije zavise su visili, zapravo tri, u Jeruzalemskom hramu kao simbol odvojenost Boga od nas ljudi i grešnika. Dakle, prvu zavisu su svi mogli vidjeti i dijela je glavni dio hrama od svetišta, dok druga zavisa je bila nevidljiva ljudima, jer je bila iza prve zavise i prekrivila je svetinja nad svetinjama. To možemo čitati u knjigu izlaska 26, 31 do 34. Iako nam evanđelist ne govori koja je zavjesa razderana, poruka je vrlo jasna. Prilaz Bogu Otcu je sad moguće po Isusu koji je kao veliki svečnik nama to omogućio. Samim time što je zavjesa razderana od ozgo do dolje, ukazuje da je ovo božje dijelo. Dakle, Bog je učinio da mi možemo njemu doći. I zato od ozgo do dolje. Jer... Um, mi kad bi razdjerao neku, neku zavisu Mi bi od dolje prema gore A ovo dolazi od Boga Dakle, prilaz Bogu je moguće Ne zato što smo mi nešto učinili Nego zato što Bog to hoće Evo. I to je tako opisano od dozgo prema dolje Evo. Um, Dakle, još jedna, jedan lijep podatak Riječ, grčka riječ Koja je glagol, razdrije Je isti glagol koji se koristi u Marku 110 kad se nebo razderalo Otvorilo kod Isusovog kreštenja, oprostite. Marko 15.39, čitamo dalje. A kad satni koji stajaše njemu nasuprot vidje da je tako izdahnu reče, zaista ovaj čovjek pijaše sin Božiji. Rimski satnik je zapravo bio zapovjednik sto vojnika i znakovito je što prva osoba koja priznaje Isusa kao Sina Božjega je jedan rimski poganin. Zašto? Svi znamo iz prvog predavanja zato što Marko piše rimljanima. I kao što on, on, on imam govori, gledajte, prvi vjernik je bio jedan rimljanin, pa možete i vi vjerovat. Evo, čitamo u Marko 16.1-2. Kad prođe subota, Marija Magdalena i Marija Jakovljeva i Saloma kupiše Miromirisa da odu pomazati Isusa i prvoga dana u tjednu, veoma rano o izlasku sunčeva, dođu na grob. E, prvi dan u tjednu, ovdje kako piše, je zapravo dan poslije subote koji za je za židove bio jedan običan radni dan, ali će za nas kršćane zbog uskrsnuće postati novi dan, dan gospodnji. Dakle, ovo je jedan novi dan, jevo, a zato mi slavimo nedlju. Čitamo dalje Marko 16.7 Nego Isus govori Nego iziđite recite njegovim učenicima I Petru, odnosno anđeo govori I Petru, idi pred, ide pred vama u Galileju Ondje ćete ga vidjeti Kamo vam reče Ovdje vidimo nešto novo Dakle imamo jedan novi dan Imamo isto nešto novo Petar je novi vođa Isus mu je zapravo oprostio što ga je zetaju Petar će postati glava i vođa Crkve Novog Saveza Isus je navijestio svoje uskrsnuće, Isus je navijestio da će se hram srušiti i da će on podići jedan novi hram, to je hram njegovog tijela, u tri dana. Dakle, tijelo Kristovo crkva je novi hram i mjesto gdje slavimo novu euharistiju koju Isus uspostavio, tu novu pashu, jedan novi izlazak iz grijeha i smrti u slobodu djece Božije. Čitamo u Marko 16, 15 i 16 i reče im, pođite po svem svijetu, propovjedajte evanđelje svem stvorenju, tko uzvjeruje i pokrsti se, spasit će se, a tko ne uzvjeruje, osudit će se. Crkva, dakle, dobiva jedan novi mandat evangelizacija i dijeljenje sakramenata. Crkva je poslana svima, nitko nije isključen. Dakle, crkva radi mnogo stvari, ali kad bi rekao, čime se to crkva bavi? Šta, zašto je Isus uspostavio crkvu i šta crkva nužno mora raditi? Dvije stvari. Dijeliti sakramente i evangelizirati. Radosnu vijest. I to zapravo mi navještamo na misli. Tvoju smrt, gospodine, navještamo. Tvoju uskrsnuće um, slavimo. Tvoj slavni dolazak isčekujemo. Dakle, to, to, je, to je ono što crkva mora raditi. Mi često dobivamo od naših političara, novinara, Um, stalno, stalno, zašto crkva više ne radi na soci, mi radimo na socijalnom polju, ali imam dojam da bi ovaj svijet volio da mi otvaramo bolnice javne kuhinje. i mi to radimo, i te kako radimo, ali samo da to radimo. Evo. I njima smeta kad mi navještamo, kad mi slavimo Boga. Mi to njima smeta. Ali mi hranimo gladne, mi otvaramo bolnice, škole, fakultete, da bi slavili Boga i navještali. Jel? Čim radimo ove stvari bez navještaje, to je simbol, koji zveći. Jel. Dakle, prvo što crkva mora raditi je evangelizirati i dijeliti sakramente. Ako crkva to ne radi, ako mi svećenici to ne radimo, onda ne izvršavamo Isusovu zapovjed. Jel. I čitamo dakle, dalje u Marko 16, 17, 18, evo dolazimo do kraja. A ovi će znakovi pratiti one koji uzvjeruju u ime će moje izganjati zloduhe, novim će jezicima zboriti, zmije uzimati i popuili što smrtonosno ne, neće im nauditi. Na nemoćnika će ruke polagati i bit će im dobro. Šta, je, šta će crkva raditi? Crkva će zapravo nastaviti činiti ono što je Isus činio. Šta je Isus činio? Isus je izganio zloduhe. Je li crkva to čini danas? Da. Imamo čak i obred eksorcizam. Um, dakle, sve što je Isus radio, crkva će raditi. Jel'o? Um, I ostvarit će se ovo, Evo, Isus ovdje kaže, Novin će jezicima zboriti. I zaista, na dan 50. kad je se spustio Duh Sveti, apostoli su zborili u jezicima. I vidimo, kogod su polagali ruke, apostoli, god je primio kreštenje, kreštenje u duhu, um, oni su navještili u jezicima. Također, um, polagali ruke, bit će im dobro. Crkva polaže ruke u svim sakramentima. Svaki put kad ja nekome, nekoga ispovidim, ja polažem ruke na njim. Svaki put kad kad uh, udijelim uh, sakramena boličko pomazanje, dakle, uh, polažem ruke i bit će im dobro. Dakle, um, u svakom ispovjedi ispo oprašta se grijeh, odriješuje se grijeh i dobro im je. Dakle, crkva čini ono što je Isus činio. Um, evo, konačno, Marko 16.19. I gospodin Isus, pošto im to reče, bude uzet na nebo i sjede s desna Bogu. Evo ga, konačno sin Davidov, sin Božji, koji uspostavio Davidovo kraljestvo, izvršio je novi i veliki izlazak. Kao što su židovi izišli iz, i iz egipanskog grobstva u svetu zemlju do Jeruzalema, tako je Isus uzašao u nebesku slavu, otvarajući nam put prema kraljevstvu nebeskom. Isus je ponovno uspostavio Davidovo kraljestvo, ne samo za Izrael, nego za sav svijet i za svaku osobu. I tko god u vjeri izađe na put, taj exodas, novi izlazak, kad god netko izađe na put Krista kralja, on će bašniti novo kraljestvo. Hvala lijepa, nadam se da, da, sam pobudio u vama ljubav prema Evanđelje po Marku, a ne samo Evanđelje po Marku, nego, nego u Bibliju, a Biblija nas približava Bogu. Evo, nadam se da, da sam u tome uspio da sam um, probudio ljubav prema riječ Božju koja će vas približiti zapravo Isusu Kristu. I evo, čitajmo dalje ako Bog da i sljedeće godine ćemo jednu, jednu novu seriju napraviti. Hvala lijepa i hvala se Marija.